čip u Srbiji. Volim da... Koje godine beše? 2015. Koji sahranio našeg Sirijca ovdje bio svjetovno kod nas. Toga učestvovali ozbiljno sa migrantskom krizom. Vladimir Zakarija... Da, bio sam sprečen prirodno kada taj... Izgubit će utakmicu sljedeći put. Čuo sam da utakmice voliš da gledaš i da stav... Crvena zvezda. Svi zajedničku. Bože, ajde. Ale... Državni. Potpredsjednik potpredsjednik član nacionalnog savjeta Ivan Čordanov. Ajde, Liga. Petko, poneti za sve prava. Kako se zove utakmica? Što se tiče nacionalnog savjeta, naravno da zamoliti za neke stvari da pohvali i samo ministarstvo, a i Vlada Republike Srbije ponovno. I u principu to je. U Srbiji, sigurno ste pričali sa predsjednikom opštine o svim temama što se tiče Bosrevera. Bugari u Srbiji kompaktno žive dosadno u Dimitrovgradu. Nažalost, većina smo se smanjili posljednjeg popisa iz 2011. godine, sada ima 12.000, malo manje od 13.000 Bugara u Republici Srbiji po popisu. Ne znam zašto se izjašnjavaju, razlozi su mnogojaki, ali ja volim da kažem da Bugara u Srbiji ima možda i nad 100.000. Zašto se izjašnjavaju? To je drugo pitanje. To je neka vrsta, ja to objašnjavam, nekom vrstom mimikri. Srbija je demokratska država, slobodno svako može da se izjasni kako hoće na popisu. Svugdje mi smo uticali na popis 2022. godine, molili ljude da se izjasne. Bosiljak je na 70 i nešto procenata što se tiče Bugara, a Dimitrov je spao isto 50%. Što su za nas poražavajući podaci, ali se trudimo da našim radom, saradnji normalno sa vladom, sa resornim ministarstvima, to na neki način podignemo i ja sam optimista da će to u buduće da bude malo drugačije. Prosto mislim da ljudi nisu informisani da neće snositi nikakve posljedice ako se izjasne kao guverner u Nišu ili u Beogradu ili u Vranju ili bilo gde. Neki se izjašnjavaju i kao Srbi, neki još i u Sloveniji. Prosto ne znam zašto je to tako, razlog ima puno, nije krivica tu apsolutno nikakva trenutno u državi Srbiji, krivica je možda i u nama samima što je to tako. Ponovo kažem, Srbija je demokratska država, može da se izjasni ko kako hoće. Ovo je kuhinja, ne, to je uglavnom za uređivanje
добродошли на свечаност поводом обележавању Дана словенски писмености. На самом почетку захвалјуваме се хору Основне школе Георги Димитров кој ја најавио ову свечаност. Молим аплауз за ове дивни ученики. Уважаеми господин министр, уважаеми господин аташе посолството на Република Българија, Белград, уважаеми председател на Община Босилеград, уважаеми председател на Националниот съвет, уважаеми директори, уважаеми професори, учители и възпитатели, скъпи ученици, скъпи гости, благодарим ви, че сте с нас и тази година и че с вашето присъствие подкрепяте празника. Днес е ден на славянската писменост и култура. Ден, в който си спомняме за делото на Кирил и Методий. Свети Кирил и Методий са двамата братя, които оставят дълбока следа в историята на славянските народи. Творческото им дело е свързано с цялостната и мисионерска дейност. То включва както създаването на собствени произведения, така и многобройни преводи. Pozivam direktor po Osnovne škole Georgi Dimitrov, Snežanu Apostolov, da se obrati prisutno. Poštovani gosti, drage kolege i učenici. Danas smo se okupili da zajednički obeležimo Dan Ćirila i Metodija, značajan datum koji nas podsjeća na istorijsku i kulturnu baštinu koju su nam ostavila ova dva velika prosvetitelja i hrišćanska misionara. Ova svečanost organizovana je u ime svih institucija koje zajednički doprinose obrazovanju, kulturi i očuvanju našeg jezika i identiteta. Osnovne škole Georgi Dimitrov, gimnazije Bosilegrad, predškolske ustanove Dečja radost, Narodne biblioteke Hristo Botev, Centra za kulturu Bosilegrad i medijskog sponzora Nove radio televizije Bosilegrad pod pokroviteljstvom Opštine Bosilegrad i Nacionalnog saveta Bugara u Republici Srbiji. Posebna nam je čast što je sa nama u ovom svečanom trenutku ministar za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog u Vladi Republike Srbije, gospodin Demo Beriša. Zajedno sa njim su i njegovi bliži saradnici koji svojim prisustvom pokazuju značaj koji Vlada Republike Srbije pridaje očuvanju kulturne raznolikosti i jezičke baštine svih nacionalnih zajednica u našoj zemlji. Srdačno pozdravljam i gospodina Tihomira Karjamova, atašeja ambasade Republike Bugarske u Beogradu. Njegovo prisustvo predstavlja most saradnje i podrške između naše dve zemlje u očuvanju zajedničke kulturne baštine. Srdačno pozdravljam predsjednika opštine Bosilegrad, gospodina Vladimira Zakarijeva. Kao i predsjednika Nacionalnog saveta Bugara u Republici Srbiji, gospodina Stefana Stojkova. Njihova kontinuirana podrška i saradnja u raznim prilikama nama je veoma važna. Ćirilo i Metodije su svojim radom postavili temelje slovenske pismenosti, kreirali prvo slovensko pismo i preveli sveto pismo na staroslovenski jezik, čime su otvorili vrata znanja i obrazovanja samo verska, već i kulturna, prosvetna i istorijska. Zahvaljujući njima, mi imamo pismo koje čuva naš jezik, naš identitet i našu istoriju. Njihovo delo nas podsjeća na snagu reči i značaj obrazovanja. Upravo zato je naša obaveza da nastavimo da širimo znanje, čuvamo naš jezik i kulturu и преносимо их будучим генерацијама. Моля председателят на Общината Босилеград Владимир Захариев да се обърне с реч към присъстващите. Заповядайте.
Добар ден на всички. Честитивни празника, Свети Кирил и Методија, државен празник в Република Србија, Република Българија. Да бъдете щастливи, горди, усмихнати, винаги с голяма љубов към своите си вкъщи, към всички граждани на општина Босилет и къде да пътувате в Србија. Ще се усетим на първо отделение учителката ми Круна от Райчеловци и тя казваше, ако нека дойдете вън Босилет, кажете на постарите хора добър ден, добро jutro или добър вечер, може би единото добро в живота, което са чули. Значи позитивно и напред от нашия поносителен Босилеград, къде и да идеме? Да се повтаряме, не повтаряме, те са Кирил и Методија основоположници на християнската азбука и християнското писмо и ние им дължим да вечито и бъдещи генерации се отнасят към това с една голямо удоволствие и удивителност. Благодарим им на всичко това, което са ни оставили и което ние с голямо уважение, заедно с основното училище, гимназията, предучилищната възраст, Центъра на културата, Националния съвет и цялата община го празнуваме и обичаме този ден да дойде всяка година. Поздравявам министъра Неми Бериша, който е министър на людски и манjinски права в Србия. Под него са всички национални съвети и днес е в посещение при нас в Босилет. Беше повече от един час в общината. На голямо наше удоволствие ние узнахме, хвала вам, господине министре, посетили смо sa vaše strane nasmejanost, veliko kulturu prema nama, veliko uvažavanje i verujte mi, mnoge vaše kolega treba da uče koji su već bivši ministri od vas. Jer vrlo retko ko nas posjećuje ovdje u Bosiledu i vrlo retko ko nas je stavio na značaj kod vas. Inače, izuzetno dobru saradnju imamo sa državom Srbijom, konkretno i sa državnim vrhom i gospodinom Vučićem i oni nas pomažu u mnogo čemu, između ostalog i evo najavit ću vam jednu lepu stvar, ali pre toga da kažem da pozdravim goste, аташето на Република България господин Тихомир. Благодарим, че сте дошли. Това е едно ново положително светло от страната на България, майка България и от страната на амбасадата Белград. Благодарим и ви повикваме за всички бъдещи наши проекти и дати да дойдете при нас. Тук в залата днеска е и съработниците на нашия министър. Един от тях е и господин Иван, ето го тук, Бошняк, който беше преди известен брой години като държавен секретар тук в Босилет на фестивала, който го имаме, прекрасния фестивал на фолклора. Той се хвана със своята фамилия в най-дългото хорово център и ни каза, че ни много обича и ни помага винаги. У неговата и госпожа Оливия, koja je bila v ministarstva повече, но винаги е откликнала на позив. Uvek je ministre digla telefon i ona i Bošnjaka god je trebalo. Drugi vaši saradnici isto pozdravljam i njih od srca i tako da se i dalje nastavi. Mi iz Bosileda i bilo dakle iz nekog mesta kad potražimo ministarstvo treba odmah da se javimo. Vi ste servis nas, a mi smo servis svih građana i to je veoma važno. Pozdravljam školu iz Šustendila koja je došla Sveti Kiri Metodi. Pozdravljam se Rabima, bravo. On je danas došao da napravi svoju izložbu, inače je folklorista prve klase. Hvala našim profesorima, svi koji su dali doprinos da danas se napravi na ovakva lepa svečanost i da pokažemo ministru da mi nismo mali, da smo velika opština sa dovoljan broj naših građana koja gde god ide u Srbiji pronosi ime Bosileda, ponositog, lepog i koji voli svoju državu Srbiju. Ali ne zaboravlja srce majke Bugarske i naše važene i voljene Republike Bugarske. Koreni su nam bugarski i moje babe i prababe i svega istorija je prošlost. Idemo prema budućnosti, svi prema objedinjenoj Evropi. Želimo da nema granica i želimo da sve što radimo, radimo zajedno.
И да не дужим, речи ќе вам едну лепу вест. Ми смо конкурисали заедно sa проект менеджером Данилом Зарем из Општине и sa директором Центра културе Војканом Божилим со својим сарадницима да реновирамо ову салу. Јутро си е био и поздравljam ga државни секретар министра културе, господин Дејан Антич, погледо е све ово и река овако: Министарство ќе помочи sa седиштима и интисоном. И хвала им на томе. А мало пре смо разговори sa министром, волjenим данас кој е дошол, договорили да он помогне како знае уме око ове, де сад ја седим, ове позорнице. И верујте ми, човек е рекол да ќе све да учини да нам помогне. Позивам и господина Тихомира да на наше проекте и на наше захтеве према Република Србија откликне, како кажемо ми бугари, и да и ви даде допринос ето у звучењу или у нечему како би ова дечица и ови наши граѓани током јесени веќе могли да уживају у овим приредбама, фолклорима, кои има фантастични овде руководиоци испред Центар култури и Спортскog saveza, да во будуќе имају лепши и комфортни овде садржај, да ga гледају из добрих и удобних седишта. Хвала вам на свима доме, још еднапут честитам празник, обичам ви! Благодаря ви, господин Захариев. По повод днешното тържество моля господин Тихомир Карјамов, аташе посолството на България в Белград, да се обърне с реч в присъствието. Заповядайте. Уважаеми господин министър, poštovani gospodine ministre, уважаеми дами и господа, уважаеми гости, скъпи деца, уважаеми представители на Българското национално малцинство в Република Сърбия, от името на посолството на Република България в Белград имам честта да ви поздравя с един от най-светлите наши празници. 24 май, деня на светите брата Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. На този ден свеждаме глава пред великото дело на Кирил и Методий и техните ученици. Онези духовни стълбове, които положиха основите на българската писменост и културна независимост. Тяхното дело, благословено от княз Борис I и въздигнато от цар Симеон I, даде на славянството и на света една азбука, която днес обединява над 250 милиона души по цялото земно кръгло. За нас 24 май е не просто един празник. Той е символ на българския дух. Той ни напомня, че словото носи свобода, а знанието ни дава сила. Затова носете със себе си силата на българското слово и самочувствието, че принадлежите към народ със славно минало, народ, който и днес гради отстоява с дух и знание своето достойно място в света. В този свят, който непрекъснато се променя, нека паметта за корените ви бъде извор на вътрешна опора. Устоявайте с гордост и свобода своя произход, защото именно в него е вашето достоинство. Честит празник! Каня председателя на Националния съвет Стефан Стойков да произнесе своето обобщение и присъждането. Uvaženi ministre za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog u Vladi Republike Srbije, gospodine Beriša, sa saradnicima, tu su nam državni sekretari, gospođa Pavićević i gospodin Bošnjak, šefica kabineta, gospođa Jukić-Mandić, koju posebno pozdravljam, mogu slobodno da kažem i prijateljica već, gospođa Jelena, uvaženi ataše na Republika Bulgarija u Belgrad, gospodin Kajramov, uvaženi kmeta na opština Bosrija, gospodin Захариев, uvažena predstavnice misije OEBS-a u Republici Srbiji i prijateljice gospođo Rodić, uvaženi gosti
od Osnovno učilište Sveti Kiril i Metodij od grad Kosterdil, Republika Bolgarija, преподавател Евгений Серафимов, уважаеми дами, господа, уважаеми деца, уважаеми учители и уважаеми директори на културните и образователни институции в Босилеград, уважаеми медии. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя от името на Националния съвет на Българското национално малцинство в Република Сърбия и личното си име и да ви честитим утрешния празник. Poštovani ministri, još jedan put dobrodošli u Bosilegrad, sjedište Nacionalnog savjeta Bugara u Republici Srbiji. Bosilegrad, grad dobrih, poštenih ljudi i vrednih domaćina. Grad sa većinskim bugarskim stanovništvom i naše lojalnim građanima Republike Srbije koji poštuju svoje korene, ali također i poštuju, izuzetno uvažavaju i državu u kojoj žive. Bugari kompaktno žive u dve opštine na jugu Srbije, u Bosilegradu i Dimitrovgradu, mada žive i u Surdulici, Pirotu, Vranju, Nišu, Babušnici, Beogradu, Banatu, okolini Pančeva. Mislim da nema mesta u Republici Srbiji gdje nema naših sunarodnika. Prema popisu iz 2022. godine u Republici Srbiji živi 12.918 pripadnika bugarske zajednice, što je, moram da kažem, za trećinu manje od popisa iz 2011. kada je bilo 18.543 Bugara u Republici Srbiji. Lično smatram da u Republici Srbiji broj Bugara sigurno nekoliko puta veći, ali mnogi naši sunarodnici se izjašnjavaju na popisu stanovništva kao Bugari. Razlozi zbog čega se tako ne izjašnjavaju jesu mnogobrojni. Mislim da dosta ljudi nemaju prave informacije i da nisu svjesni činjenice da ne mogu trpjeti nikakve posljedice zbog toga što se ne izjašnjavaju kao pripadnici bugarske nacionalne manjine. Ja bih to nazvao nekom vrstom mimikrije. Republika Srbija je demokratska država u kojoj postoje zakoni i poštuju se zakoni i u kojoj se poštuju manjinska prava. Osnovna ljudska i manjinska prava Bugara u Republici Srbiji nisu ugrožena, odgovorno tvrdim. Imamo pravo na obrazovanje, informisanje, kulturu, službenu upotrebu jezika i pisma, imamo pravo da radimo, da stvaramo, imamo jednaka prava kao i svi u Srbiji da živimo. To što neko trenutno pokušava da iskrivi sliku u bugarskoj zajednici i pravima bugarske manjine u Srbiji i u Briselu ne ide u prilog stvarno dobrim dobrosusjedskim odnosima. Nacionalni savjet Bugara u Republici Srbiji nije konsultovan oko jedne sporne tačke u izveštaju. Toliko o toj demokratiji, a dve sporne su tačke za nas da nemamo udžbenika i da neko pravi novu manjinu u Srbiji. Naš nacionalni savjet kao jedini zvanični organ bugarske zajednice u Srbiji nastojaće u buduće da sve probleme rešava na institucionalni način i uz međusobno razumevanje i toleranciju. Ovaj saziv nacionalnog savjeta koji predvodi lista To smo mi prirodni pokret Vladimir Zakarijev na samom početku mandata usvojio tri osnovna prioriteta u radu. Pod 1. Doprinos pri uspostavljanju još boljih odnosa između Republike Srbije i Republike Bugarske. Tu možemo mi samo našim radom da doprinesemo. Pod 2. Obrazovanje na maternjem jeziku i pod 3. Finansiranje medija koji emituju program na maternjem jeziku gdje je osnivač nacionalni savjet. Što se tiče obrazovanja, ne mogu danas, a da ne kažem hvala Vladi Republike Srbije i Ministarstvu obrazovanja na prevedenim udžbenicima posle skoro 40 godina, što će, nadam se, dovesti do povećanja broja dece koje slušaju nastavu na bugarskom jeziku. U Bosilegradu od prvog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje škole postoje odeljenja gde se nastava izvodi kompletno na bugarskom jeziku, osim u trećem razredu u osnovnoj školi. Dok u Dimitrovgradu u svim razredima u srednjoj školi postoje takva odeljenja, a u osnovnoj školi se uči po 3 modela, a samo u 6. razredu postoji odeljenje koje sluša kompletno nastavu na maternjem jeziku. Uspeli smo, i to je jedna od kritičnih tački u izveštaju Evropske komisije, da prevedemo sve udžbenike od prvog razreda osnovne do trećeg razreda srednje škole. Trenutno je u procesu i 4. razred za srednju školu i očekujem da i to do tamo početka sljedeće godine to završimo. Slobodno mogu da kažem da u svim školama imamo dovoljan i kvalitetan kadar koji nastavu podjednako dobro može da izvodi kako na srpskom, tako i na bugarskom jeziku. Odpočeli smo i proces izrade novih čitanki na bugarskom jeziku za sve razrede za osnovnu i srednju školu, po novim nastavnim planovima i programima, što je za nas od velikog značaja. Shodno mogućnostima, naš nacionalni savjet finansijski pomaže sve škole, plaćamo ekskurzije djeci, organizujemo sa Maticom Bugara u Republici Srbiji republičko takmičenje iz bugarskog jezika, novčano nagrađujemo prva 3 mjesta na istom, također novčano nagrađujemo u svim školama i đaka generacije, svim đacima, prvacima kupujemo školske torbe i osnovni školski pribor. Što
se tiče informisanja, naš nacionalni savjet je osnivač dveju medija, štampani medij Novo bratstvo, koji je brend Bugar u Republici Srbiji više od 60 godina, koji ne bi postojao da nije finansijske pomoći Vlade Republike Srbije. A drugi medij je elektronski Nova radio televizija Bosilegrad, koji danas postoji zahvaljujući pozitivnoj odluci Vlade Republike Srbije iz 2015. godine, a kompletno se finansira iz budžeta opštine Bosilegrad preko nacionalnog savjeta. Shodno mogućnostima finansiramo i druge medije tokom skoro cele godine, a postoji i drugi štampani elektronski mediji i razni portali koji danas emituju na bugarskom jeziku. Tako da se danas ne može nikako govoriti o medijskom mraku za bugarsku zajednicu u Republici Srbiji. Htio bih da istaknem da ćemo od početka sledeće školske godine, to je od ovog septembra, početi sa izdavanjem dječjeg časopisa na bugarskom jeziku. Imamo obezbeđene financije za to. Časopis će izlaziti 4 puta godišnje. Time želimo da pospešimo decu da pišu, stvaraju i čitaju na bugarskom jeziku. Tiraž će biti 1200 primjeraka i dobijat će ga deca potpuno besplatno u svim vrtićima i osnovnim školama u Bosilegradu, Dimitrovgradu, selo Zvonce, opština Božičnica, sela Božice i Kusuda, opština Surdulica i selo Ivanovo, grad Pančevo. Po prvi put javno kažem, časopis će se zvati Detski mečti ili u prevodu na srpskom Slovi i Tetnički. Što se tiče kulture u našoj zajednici, mislim da je na jednom dosta zavidnom nivou. Ponovo ću iskoristiti priliku da se zahvalim Vladi Republike Srbije, što nam omogućava da svake godine dostojno obeležavamo datume vezane za bugarsku kulturu, istoriju i tradiciju. Finansiramo shodno mogućnostima skoro sve kulturne događaje u našoj zajednici. Kada je reč o službenoj upotrebi jezika i pisma, moram da kažem da je bugarski jezik u službenoj upotrebi u Bosilegradu, Dimitrovgradu, 5 naseljenih mesta u Babušnici i delu teritorije grada Pančeva. Na zahtev građana, opština, policija, sud, škole, dom zdravlja, centar kulture i druge ustanove izdaju dvojezična dokumenta. Možda ste primetili geografski toponimi, kako u Bosilegradu, tako i u Dimitrovgradu, su dvojezični, kao nazivi ulica i nazivi ustanova. Trenutno radimo na 4 strategije za 4 oblasti gdje imamo ingerencije. One su srednjoročnog tipa 2026-2031 godina pod pokroviteljstvom misije OEBS-a u Republici Srbije. Siguran sam da ćemo imati početkom sledeće godine dobra strateška dokumenta. Upravo zbog tih rezultata, kao i uspešne dobrosusedske politike koju Vlada Republike Srbije vodi u poslednjih 10 godina i jače, građani Republike Srbije koji su bugarskog porekla se danas osjećaju sigurnije, slobodnije i poštovanije. Vlada Republike Srbije i Ministarstvo za ljudski i manjinska prava i društveni dijalog su nam jako pouzdan partner. Ja se iskreno nadam da će tako biti i u budućnosti. Imam odličnu saradnju sa Ministarstvom kulture, Ministarstvom informisanja, Ministarstvom obrazovanja, misijom OEBS-a u Republici Srbiji, institucijom Ombudsmana, kao i Poverenicom za zaštitu ravnopravnosti. Poštovani ministre, sada imam 3 molbe za vas. Prva je iznalaženje načina za povećanje namenskih sredstava kako našem nacionalnom savetu, tako i svim ostalim nacionalnim savetima u Republici Srbije. Pod 2. Iznalaženje načina za stabilno finansiranje medija gdje su osnivači nacionalni savet. I pod 3. Iznalaženje načina da se što veći broj, u ovom slučaju pripadnika bugarske zajednice, preko konkursa radno angažuju u sektoru bezbednosti pod koji smatram policiju, graničnu policiju, vatrogasce, spasioce i naravno vojsku. Što se tiče samog konkursa, posljednjeg konkursa za prijem kandidata u MUP, mi smo imali 27 kandidata sa teritorije opštine Bosilegrad, od kojih je 5 prošlo, sve, nažalost, za sada je samo jedan kandidat primljen. Ostala 4 su ostali ispod crte. Prenesite ministru unutrašnjih poslova da smo mi, blago rečeno, razočarani. Narod je razočaran, naša deca tu trebaju da ostanu, da rade i da žive. Borimo se za svako radno mesto. Ja sam lično u subotu razgovarao sa ministrom Dačićem, ali vi prenesite naše nezadovoljstvo prema konkursu. I još 2 stvari, nevezane za prava manjina, ali su od životnog značaja za nas na jugu Srbije. Republika Srbije je u proteklih 10 godina mnogo uložila u zdravstvo, obrazovanje, digitalizaciju, putnu infrastrukturu, kao i u druge oblasti. Ne pričam samo za Bosilegrad, već pričam za kompletnu državu. Ali najbitnija je ekonomija i radna mesta. Ministre, situacija je alarmantna, ne samo za bugarsku zajednicu na jugu Srbije, već za ceo jug. Ugroženo je većinsko srpsko stanovništvo i Albanci i Romi.
Одлази становништво, губимо капацитете, кадрови, луѓе живеат тешко. Едном речju, хитно нам е потребен план државе за цел југ. Молим вас да обавестите о томе председника Владе о томе. И друга ствар, исто невезана за мањинска права, али од велико значаја за све граѓани, као и за бугарску заедницу у Србија, јесте автопут кроз Вирлички приступ, на кој се граѓани општина Босилевот уклучују као гладична хана. Наша молба е да у план ЕКСПА уđe и брза сообраќајница, веза со коридором 10 Босилевот Гладични хан преко Сотулице, која е веќе ушла у просторни план Републике Србија. Time bi se put od Bosiljeva do Surdulice sa sadašnjih 60 km skratio na 47,3 i omogućilo građanima Bosiljeva kraće, brži, bezbednije putovanje prema unutrašnjosti Republike Srbije. Za nas je to EKSPO, verujte, za nas je EKSPO i što je rekao predsjednik Zaharijev, renoviranje i ove sale, za nas je EKSPO i svako sačuvano i novotvoreno radno mesto u Bosiljevu. Naravno, EKSPO u Beogradu je super stvar i mi to podržavamo. Poštovani ministre, velika većina građana Republike Srbije bugarskog porekla veruje sadašnjoj vladi Republike Srbije, veruje da se borite za uspešnu i jaku Srbiju, kako veruje vladi, tako veruje predsjedniku Republike. I ja se nadam da će to biti dodatni potreb da ove naše molbe i zahteve što pre pretvorite u delo i mogu da vam kažem, ja sam optimist. Možda sam bio malo opširan, ali danas je prilika. Još jedan put vam hvala što ste danas u Bosiljevu. Голяма благодарност към организаторите на днешното тържествено събитие. Основно училище Георги Димитров Босилевец, детска градинка Детска радост Босилевец, гимназија Босилевец, Центъра за култура Босилевец, Народна библиотека Христо Ботев Босилевец и на медийния спонсор Нова радио телевизија Босилевец. Благодарим ви. Нашиот национален съвет ще бъде за вас винаги силен партньор. На всички ученици, културни и просветни дейци, както и на всички наши сънародници, където да живеят в Република Србија, още веднъж да честитим утрешния празник. Свети Кирил и Методий, денят на българската просвета, култура и славянската писменост. Нека да е честит най-светлия празник на всички. Бъдете горди, че сте българи, бъдете горди, че имате български корени, но всъщност уважавайте Република Србија. Пожелавам ви здраве, професионални успехи и вяра. Напред, науката е слънце. На много е лето. Uvaženi brate, predsjedniče Zaharijev, uvaženi predsjedniče Nacionalnog saveta Bugarske nacionalne zajednice u Republici Srbiji, uvaženi ataše Bugarske ambasade u Republici Srbiji, profesori, učitelji, draga deco. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo što sam danas u vašoj opštini. Sa izuzetnom srećom sam prihvatio poziv vaših učitelja da budem danas u vašem gradu na ovom velikom prazniku koji se obeležava, ja znam da to vi činite svake godine. To je nešto što ćete vi sigurno u budućnosti preneti vašoj deci, jer svi živimo u ovom trenutku za vas, za vašu bolju budućnost i za ono što nas čeka sutra. Predsjednik Nacionalnog saveta nacionalne manjine Bugara je meni sada podnio nekoliko dobrih, ja bih rekao, zahteva koji se odnose na one poslove gde možemo pomoći i vama ovdje koji živite u Bosiljevgradu i onome što nas čini veliki. Vlada Republike Srbije na čijem je čelu gospodin Macur će sigurno podržati ove zahteve koje je izneo predsjednik Nacionalnog saveta i onaj zahtev koji je izneo predsjednik opštine, a koji sam ja prihvatio, jer tu mogu lično, bez dozvole premijera, da pomognem. Deco, vi ste bogatstvo Republike Srbije. Vi zaslužujete da budete most između
Republike Bugarske i Republike Srbije. Mi koji smo pripadnici nacionalnih zajednica imamo zadovoljstvo, čast, ponos što pripadamo drugoj zajednici, ali isto tako imamo izuzetnu obavezu i sreća je naša što možemo biti braća sa većinskim srpskim narodom i naša je budućnost zapravo u daljem životu u Republici Srbiji. Uvaženi predsjedniče opštine, uvaženi predsjedniče Nacionalnog savjeta, kad god vas put nanese u Beograd, kad god budete imali problema, a tiču se ove divne dece koja su danas među nama, budite slobodni, dođite, nemojte čekati zvanične pozive. Imate slobodu, imate otvoren poziv da u svaka doba ja i moji saradnici, ceo kabinet je danas moj kod vas. Iz prostog razloga da želimo da imate bolju budućnost i još jednom na kraju da vam se zahvalim što ste imali vremena, želeli ste da vam ja oduzmem ovih nekoliko minuta i dozvolite mi na kraju. Živela Republika Srbija i budućnost je vaša u Republici Srbiji. Hvala vam.
Thank you.